korektno i da nam grad bude još čišći. Hvala gradonačelniče, evo u ime Gradine komunalne firme zahvaljujem se gradonačelniku, odnosno gradu Visu, na stvarno vrhunskom komunalnom vozilu koji će znatno, znatno poboljšati kvalitetu odvoženja smeća. Znači, sljedeće godine sigurno će Vis još biti čišći i kvalitetnije će biti odvoženje smeća. Evo sad dajem ključ našem vozaču, šefu tehničke službe, da službeno uključi vozilo. Koga hoće? On je baš specijalno za... Koga niko zove? Jeftinije uni i onda pa... Zdje ti? Jel' ovako sad mi da razvijem, da već sad velika odgovornost voziti ovoliku vrijednost. Imaš li tremu? O, nema treme. Nema treme, za profesionalce nikad nema treme. Bravo.